Ja sam cokić na eksić, u stvari ja sam cokić, kod mene se uvijek nešto daje. Zago! Filipe, odlašio si me. Ma šta radiš? Otvaram cokiće i sakupljam igračke, a usput jedem šećernu vunu. Moram pronaći sve igračkice, a ovdje imam i binose. Pa to je šećerna vuna, Kićo. Ako mi daš malo šećerne vune, otkriću ti jedno veliko iznenađenje. Iznenađenje? Zar nisi čula da postoje novi cokići? Sa specijalnom čašom koja se nalazi na vrhu flašice, a iz koje možemo piti naš cokić. A novi cokić dolazi sa novim igračkama i novom pjesmicom. Pa to je odlično. Daj mi mobilni da ti je pokažem. Jesi li spremna? Naravno. Podnje sad ima svašta, sve što smisli vaša mašta, robot, sova, lopta, mačka i svaka igračka. Inače, mi smo gumice, vole nas dece jer brišemo i keca. Mnogo bih voljela ovog jednoroga. Filipe, gdje su cokići? Sakrio sam ih u Nikolinoj sobi. Morat ću ih sve pronaći. E, čekaj me! Baš me zanima gdje si sakrio prvi cokić. U ovoj kućici nije. Što znači da je u ovoj. O, šta se dešava? Sago, prestani stajati po tome. I mislim da ovdje nema cokića. Idemo dalje. Sigurno si ga sakrio u rernu. Nemaš pojma, Zago, moraš bolje tražiti. Nije ni ovdje. Pa možeš mi bar govoriti toplo hladno. Toplo, toplo, toplije, toplije, najtoplije. I evo ga! Pa na ovom cokiću piše da je to multivitamin koji u sebi ima čašu, igračku i cokić. Da vidimo gdje se ta čaša krije. O, ekipa, da li je moguće? Čaša je na vrhu flašice, baš kao što pjesnica kaže. A unutra je iznenađenje koje ćemo sad pogledati. Prvo sam mislila da je ovo neki lješnjak ili orah za mene, ali izgleda da je ovo neka zanimljiva lopta za Filipa, koja se sastoji od mnogo kriškica. Izvoli! Nije to bilo kakva lopta, nego košarkaška lopta i sad si je pokvarila. Ma nemoj ništa da brineš, opet možemo da je spojimo. Evo ovako. Ovako je već mnogo bolje. Filipe, da li si me pustio da sklapam lopticu samo da bi mi popio sokić? Dobro, nasuću i tebi malo. Nije malo, naspi mi punu čašu. Izvoli. Čin! Čin! Mnogo volim multivitamin. Ovaj sokić je toliko lijep. A sad moraš pronaći sljedeći. Da, želim jednoroga. A meni daj loptu. Gdje bi izvući sokić mogao biti? Možda ovom točkiću koja kreće hrčak. Ipak nije. Možda ovaj puti sa igračkama. Filipe, možda da mi opet pomogneš i govoriš toplo hladno. Potrudi se malo više. Ovdje nema ništa. Znam, sigurno si ga ubacio u WC šolju i tu vodokotlić. Toplo, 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 toplo. Konačno. Najtoplije. Evo ga. I to sa ukusom jabuke. Ovaj put ne sakupljam samo igračke, nego i čaše. Da vidimo koje je boje ova. Pa ekipa, ona je zelena. Moja omiljena boja. Da li ste spremni? Sad ćemo otkriti šta nam krije. Pa to nije jednorog, ali je definitivno nešto što njemu pripada. Oblačić koji ima dugu. Moram priznati da mi je ovo do sad omiljena gumica u kolekciji. A ovaj oblak nam i namiguje. A ono što je najzanimljivije od svega je što možemo razdvojiti oblak od duge i imati dvije gumice za brisanje. Filipe, pogledaj. Da li opet piješ moj cokić? I to bez čaše. Pa gdje je čaša? Na mojoj glavi. O, šta će tu? Izvoli. Jabuka. Ja sam ga već probao, odličan je. Dobro, ne moraš ga cijelog popiti. Ekipa, živjeli. Baš mi se sviđa. A sad idem u potragu za sljedećom igračkicom. Jednorogom. O ne. Filip mi je otkrio da se cokić nalazi u ovom dijelu sobi, toliko od njega. Međutim, nije mi rekao gdje. Ovdje je nemoguće da je stao. Također ovdje.
Ni ovdje. Filipe, možda da mi opet govoriš toplo hladno? Oj, izgleda će ovo potrajati. Znam, sigurno se nalazi ispod ove kutije. I nije mi tu. Cokić svo vrijeme gleda u tebe, zar ga ne vidiš? Ne vidim. Pa potraži ga. Filipe, pomozi mi još malo. Toplo, toplo, toplije, toplije, toplije. Sigurno, ni u ovoj čaši. O, koliko vidim, stvarno ću ti morati pomoći. Evo ga ovdje, zar ne vidiš da se zamaskirao u strašnog dinosaurusa? Ne mogu da vjerujem šta ti pada na pamet. Pa to je ukus naranđe. A imamo i pink čašu, koja mi se do sad najviše sviđa. O, ekipa ne želi da se otvori, mora da krije neko mnogo dobro iznenađenje. I još malo, baš me zanima kakva igračkica je unutra. I pa da li je to puž? Koliko je samo sladak. Izgleda da spava. Da vidimo da li mu možemo skinuti kućicu. I baš kao što sam mislila. A ovako bez kućice me podsjeća na bananu. Puže, zaista prelijep, ali mogu li sad dobiti malo soka? Sad čekaj da stavi čašu na njeno tajno mjesto. Pa kako je to tajno mjesto ako ga svi vide? Znala sam da ćeš to reći. Hoćeš li mi dodati čašu ili ću popiti sam sav cokić? Najviše volim gledati Filipove reakcije. Izvoli, jedva čekam da probam okus naranđe. Cijela soba miriše. Filipe, čin! Čin, ne mogu dočekati. Pa naranđa je odlična. Zagod, zašto tražiš novi cokić bez mene? Sigurno je bar jedan cokić u nekoj od mladića. Samo moram otkriti kojoj. Filipe, toplo hladno. Moraš se sama potruditi, ajde potraži ga bolje. I još uvijek ništa. Moja ekipa, koliko ovdje ima igračaka. Mislim da nisam otvorila ovu ladicu. Ali ovdje cokića ima! Najdraže mi je što sam dobila plavu čašu. Samo se nadam da neće biti neka igračkica za Filipa nego za mene. Uskoro ćemo otkriti. Taran taran! Ekipa, pa da li ovo Ovan? Koliko je samo simpatičan. Izgleda kao da ima odijelce napravljeno od vune. A čak mu se skidaju šiškice i rogići. Filipe, mogu li dobiti malo cokića? Naravno, izvoli. Gdje je moja plava čaša? Pa nju ću ja zadržati. Dogovoreno. Čin! Da li u sobi ima još cokića? Potraži pa ćeš ga možda i naći. Mislim da bi se posljednji cokić mogao nalaziti ovdje negdje. I to iza ovih jastučića. Ali nema ga. Nije ni u ovoj kućici, sigurno je ovdje. Ovdje imamo samo neko majmuče i kockice. Onda ga krije rakun. Pa nije ni ovdje. Da li možeš da mi govoriš toplo hladno? Hladno, hladno, hladno. Toplije, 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 toplije. Sigurno ispod hodaljke. Toplo, toplo. Ili u hodaljci. Ne mogu dočekati da vidim šta se krije ispod ove čašice. Tako da ću je brzo otvoriti. Pa ekipa, to je jedna simpatična roza lama. Odmah ću je izvući iz kesice i pridružiti ekipi. Mislim da mi ovo ipak najdraža gumičica danas. Dodat će u čašu sa ostalom ekipom. Zagod, nisi vidjela mog robota? Nismo imali robota. Pa ja sam umeđu vremenu isto otvorio nekoliko cokića. Da li si to dobio jednoroga? A čekaj, prvo ti pokažem robota. Ovaj naranđasto plavi je baš zanimljiv. Zatim ovdje imamo jednog s antenama umjesto ušiju. Ovaj me mnogo podsjeća na televizor. A i ovaj skateboard je gumica za brisanje. Zatim tu je jedna morska sirena sa dugom kosom, putnički avion, pas sa svojom crvenom ogrlicom, skuter sa kojim se možemo voziti po moru. Kao i dosadni jednorog koji je pronašao moju fudbalsku loptu. On uopšte ne voli igrati fudbal, nego se želi pridružiti svojoj magičnoj ekipi. Filip i ja smo se mijenjali. On će dobiti ovu loptu, a ja jednoroga. O, kad je Nikola došao i uzeo si moj cokić? Igračke! O, ekipa, najbolje je da pokrat sakrivam sve ove cokiće za sebe. Nikola, koja ti se igračka najviše sviđa? Izgleda mu se najviše sviđa sok. Da. Sviđa mi se avion.
Nikola, ti imaš nove trikove. Moram ja isprobati ovu igru. Izgleda da samo njega može. O, ipak je ovo preteško za mene. Cokići se mogu naći u svim zemljama u regionu. U Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Srbiji, Hrvatskoj, Sjevernoj Makedoniji, Kosovu, Albaniji i Rumuniji. Cokić na Exit sadrži manje šećera. Sve igračkice su zapravo gumice koje se mogu sklapati i rasklapati, a ujedno i brisati olovku. Promućkajte svoj cokić na Exit, otvorite ga i uživajte u novim okusima. I sakupite sva iznenađenja koja se kriju ispod čaša. Nikola, to je bio moj cokić. Okej, pa znači nam sve popiti. Da, moramo neki sakriti za sebe. Eto, vidjeli ste kako smo proveli današnji dan i kakve smo sve igračkice pronašli. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećih videa. Zdravo, ekipa! Nikola, znam gdje sam sakrio posljednji cokić. Aha.